Tek su dvije općine u Bosni i Hercegovini zabranile rad nedjeljom trgovinama. To su Zvornik u Republici Srpskoj te Livno u Federaciji. I Zvornik i Livno odluku su donijeli samostalno. Njima bi se mogao pridružiti i Kiselja, gdje je nedavno općinsko vijeće usvojilo odluku da nedjelja bude neradna. I opština Istočno Novo Sarajevo korak je do zabrane, a rad je trenutno ograničen od 8 do 14 sati. Mi smo prije nekih par mjeseci pitali radnike u trgovini koja su po njima tri prioritetna pitanja. Upravo je slobodna nedjelja bila jedno od ta tri prioriteta. Pored povećanja minimalne plaće i slobodnih praznika. Čini se da to ostaje samo želja trgovaca, iako je bilo u institucijama prijedloga da se zabrani rad nedjeljom trgovinama, ipak nije bilo podrške parlamentaraca. Ono što je najvažnije je politička volja i mi kao sindikat trgovine u ovom momentu između ostalog je vrlo aktivno zagovaramo i među svim političkim strankama, dakle i pozicije i opozicije. Nekako se trudimo da pripremimo tu političku scenu za jedan ovakav korak naprijed. Naravno, u tome je veliku ulogu igraju sami kupci. Dok čekamo političku volju, pitali smo građane oba entiteta šta oni misle o zabrani rada nedjeljom. Mišljenja podijeljena. Znam koliko je to dobro. Dosta raja ode na vikend, ode na put, tamo vamo, nedjelja dođe. Za kupovinu raja radi ovim danima, u nedjelju da se podmiri. Na se prilike ostalim danima, posebno ako je subota, naravno neradna, tako da sam ja da veliki centri ne rade nedjeljom. I praznicima? Pa i praznicima, jesu. To je uvijek tako i ranije bilo. Kako smo nekada slavili, nedjeljom se nije radilo, bilo je slobodno. Sada rade sad i nedjeljama, rade svaki dan. Vama ne bi smetalo da nedjeljom ne radi? Pa ne bi me smetalo. Pa mislim da je bilo normalno. Ipak i ti ljudi imaju svoje porodice, trebaju malo da se odmore, mislim da je bilo normalno. A s obzirom da kod nas ništa nije normalno. Nije to dobro. Treba stalno da rade. Jer građani najviše idu praznikom i subotom i nedeljom. Pa može da kupe, a što da zatvore, zašto? Ima poslije posla da se kupi, da se nabavi, pa i ti ljudi da se malo nedjeljom odmore. Hoće li radnici u trgovinama i tržnim centrima dobiti pravo na neradnu nedjelju i odmor praznicima kako bi vrijeme mogli provesti sa porodicom, zavisi od parlamentaraca koji više ne rade nego što rade, koji imaju naknade i dnevnice za svaku sjednicu, a plate na računima i kada tokom mjeseca ne održe niti jednu od njih, koji primaju naknade za odvojni život i kada svaki dan provedu u krugu svoje porodice, čije su plate i do 10 puta veće od plata trgovaca. Pa trgovci, sretno.